E sad, zašto vam sve ovo govorim? Jer nema na prvi pogled puno veze sa vizualnim identitetom. Da bih u stvari vam dočarala kako je odluka o promjeni vizualnog identiteta u stvari nastala kao logična posljedica svih ovih zbivanja, svih ovih promjena i našega cilja i ambicije da trasiramo našu budućnost kao uspješne hrvatske multinacionalne kompanije. Jer tijekom ovoga, tijekom godina, tijekom načina i puteva kojima se je Podravka mijenjala, kojima je rasla, kojima je ostvarivala sve svoje uspjehe, tijekom toga vremena ona je također čuvala ono što je najbitnije, ono što je najvrednije, ono po čemu se je upisala u srca i odluke naših potrošača. Upravo tom logikom pristupili smo i odluci o načinu i putu kako promijeniti vizualni identitet, kako ga prilagoditi novom potrošaču, kako ga prilagoditi brojnim tržištima, ljudima različitih običaja, različite kulture za koje želimo da prepoznaju Podravku i da budu naši budući potrošači. U toj odluci odlučili smo čuvati ono po čemu je Podravka prepoznatljiva, po čemu i sa čime se svi naši potrošači identificiraju sa Podravkom, a istovremeno dodati i nešto novo, dodati i nešto suvremeno. Stoga, naš novi vizualni identitet čuva dvije stvari za koje vjerujemo da su trajno i neraskidivo povezane sa Podravkom, a to su srce i crvena boja. U novom vizualnom identitetu srce i crvena boja povezani su, spojeni su na jedan, vjerujemo, moderni, estetski čišći i suvremeniji način koji će zadržati u cijelosti prepoznatljivost Podravke kod postojećih potrošača, a vjerujemo biti zanimljiv, dopadljiv i prepoznatljiv našim novim potrošačima za koje imamo trajnu ambiciju stjecati ih. Evo, kao što sam rekla, novi vizualni identitet čuje. Međutim, ono što vidim, pripadnost Podravci i pripadnost Podravkinim vrijednostima. Drugu promjenu koju donosi novi vizualni identitet, a koju ovaj čas ne